Maxwell Darby i ja, istinita priča. Slušate izvod iz kratke priče Maxwell Darby i ja, istinita priča, koja se nalazi u novoj kolekciji kratkih priča Tri za tango i druge priče Branke Čubrilo. Žene i muškarci odnosili su se jedni prema drugima vrlo prisno, pa sam shvatio da su prijatelji ili dugogodišnji poznanici. Maxwell se ponašao kao da je pripadnik kakvog religioznog kulta. Grlio je svaku osobu s kojom se sreo, poljubio je Margot, izvrča je nalijevao vodu damama u čaše, nabacio bi koju šalu, dijelio komplimente. Kao i uvijek, ja sam se osjećao kao outsider, promatrač. Netko tko ne pripada, pogotovo ne ovoj grupi nasumce spojenih ljudi. Molio sam Maxwella da nikom ne kaže tko sam, jer voljeo je govoriti o mom radu, o mojim knjigama, voljeo je prepričavati kako smo se sreli i kako smo održali naše prijateljstvo tijekom puna 4 desetljeća. Oko 20 sati plesna je sala već bila puna. Bilo je tu više od 30 ljudi, gotovo jednak broj žena i muškaraca. Glazba nije prestala, ništa se nije promijenilo, ali iznenada atmosfera u sali postade življa. Muškarci veseliji, uzbuđeniji, njihovi koraci postadoše lakši, ali i ekstravagantniji. Zagledao sam se okolo, ali ništa se nije promijenilo. Ponovno sam se okrenuo glavom lijevo-desno i onda moje oči spaziše ženu koja je sjedila na stolici sagnuta nadolje, vezivala je cipele. Istog sam trenutka shvatio da je to Tati. Kad nam se pridružila na plesnom podiju, rekla je samo pozdrav svima, a te njezine riječi izgledale su kao magična mantra koja je promijenila raspoloženje prisutnih, promijenila boje i plesne korake plesača i promijenila je glazbu obične milonge u rajske tonove. Samo sam ja ostao nepromijenjen. Nastavio sam ponavljati korake dok su moja neposlušna stopala činila budalu od mene. Tako sam se barem osjećao. Pogledom sam okrznuo Maxwella, čije je ozareno lice izgledalo 10 godina mlađe. Pobježe mi misao. Ovo je opasno. Bojao sam se za njega. Potom sam ju počeo pomno promatrati. Bila je ljepšano na slikama. Imala je tijelo tanane vrbe, duge i vitke udove, tanak i dug vrat. Kosa joj bješe skupljena na vrhu glave. Da, njezine crte lica bile su pravilne, naglašene jakim jagodicama, malom bradom, velikim plavim očima, svjetlom kožom, senzualnim usnama i zdravim velikim zubima. Čak imala je jedan mali madež poviše gornje usne. Nos joj nije bio malen, ali niti velik. Bio je poduži, a to joj je davalo izgled lica sa freske neprocjenjive rijetkosti, freske koju je sačinio nadaren, strpljiv i posvećen stari majstor. Bila je perfektno obučena, imala je i tamnu vrpcu preko čela koja je išla paralelno s njezinim obrvama. Na potiljku je vrpca bila svezana u mašnicu. To je ono što sam prikupio o njezinoj vanjštini. Tijelo je držala uspravno i elegantno, bradu je zadigla prema gore i maleni osmijeh stalno joj je titrao na usnama. Svakom se osmjehivala, svaku osobu je pozdravila istom ljubaznošću i poklanjala istu pažnju svakom ponaosob. Kada ga je došla pozdraviti, Max je skoro kleknuo ispred nje. Prišao je malo preblizu i ona malo ustuknu, odmičući glavu unazad jedva primjetno. On nije bio u stanju primijetiti ništa, nikog nije primjećivao. Samo je tako stajao i ubuljio u nju, tako da sam se ja osjećao osramoćeno zbog njegovog napada na njezin integritet. Bilo je odmah vidljivo da među muškarcima vlada natjecateljski duh. Tko će prvi zaplesati sa Tati, tko će biti prvi koji će zadobiti njezinu pažnju. Max je osvojio prvi ples. Plesali su obraz uz obraz. Držao ju je na način kako bi držao i porculansku lutku na koju je stvarno podsjećala. Mogao sam primijetiti nelagodu u njezinu držanju,
možda način na koji je držala glavu ili ruku, na nekim dijelovima njezina tijela primijetio sam znakove neugode. Maxwell je bio prenesen u drugi svijet. Kretao se koracima nesigurnog plesača, ali njegova želja da pleše učini mu stopala lebdjeti iznad plesnog podija. Sjedio sam i radoznalo promatrao ovu šaroliku skupinu ljudi, pokušavajući zapamtiti svakog ponaosob, svaki detalj ove večeri. Osjećao sam se kao spužva koja upija ozračje. Kada su završili tu plesnu rundu, on ju sa osmijehom na ozarenu licu otprati do stola, a ja primjetih umor na njezinu licu. Izgledala je ljubezno, ali ne impresionirano. Dok je plesala, sa svakim muškarcem na licu je imala isti izraz ljubezne dosade. Max nas predstavi baš prije odlaska. Baš kao da je odjednom postao svjestan mog prisustva, on povede Tati prema meni te reče: Tati, upoznaj mog prijatelja, Bartolomeo de... Tu ga zaustavih, ne želeći da me predstavi mojim punim imenom ili ne daj Bože da me definira mojom profesijom. Ja rekoh: Bart. Ona reče: Tatjana. Kimnuh glavom, a ona me gledaše dječjeg izraza na licu i radoznalo upita: Nismo li se mi već negdje sreli? Ne bih rekao. Tog bi se susreta sjećao, vjerujte mi. Reče Tatjana dodavši: Oprostite. Maxwell ju čvrsto zagrli, primijetio sam da se lagano odmaknula, napustili smo studio i na ulici on uzbuđen upita: Dakle, što kažeš? Nije li fantastična? Zaljubio si se. O ne, nisam. O da, jesi. Pa da li je to očito? Itekako. Iz njegovih priča ja sam ju zamišljao nekako drukčiju. Tu večer, kad sam se vratio kući, zatekoh sebe kako razmišljam o Tati. Željao sam saznati više o toj ženi. Pretraživao sam Google, ne bi li našao nešto više od onoga što sam već tamo našao. O njoj ništa osobnog. Prije no što zaspah, prisjetih se njezina pitanja. Nismo li se mi već negdje sreli? Rekao sam joj da bih se ja nje sjećao, pa makar se sreli samo jedan jedini put. Rekao sam: Vjerujte mi. Sljedećeg utorka, ne čekajući da me Maxwell pozove, nazvah ja njega i upitah ga ide li opet na sat tanga, na što on odgovori pozitivno. Onako usput upitah ga mogu li mu se pridružiti još jedan put. Tu je večer Tatjana došla malo ranije. Bila je obučena sva u bijelo. Bijela haljina, bijele čarape i cipele, čak i vrpca u njezinoj kosi bila je bijele boje. Izgledala je kao vrba, ali ona koja može odoljeti svakom vjetru, čak i najsilovitijem uraganu. Ipak je bila tako krhka, mekana i misteriozna, tako da zatekoh sebe kako ju gledam češće no što sam htio. Opet je plesala sa svakim tko ju je pozvao i imala je taj nježni osmješak na usnama, razgovarala je sa potpunom zainteresiranošću sa svakom osobom, ali u njezinim očima vidio sam distancu i neku vrstu odsutnosti, kao da je pripadala nekom drugom ili negdje drugdje. Nakon kraćeg vremena ona mene pozva da plešemo. Zatekla me. Rekoh: ovo je moj drugi put, moj drugi sat. Ja nisam... Ne računajte vaše satove. Ajmo, zaplešimo. Osjećao sam krajnju nelagodu kad sam ju zagrlio, kad je prislonila svoje tijelo krhke vrbe uz mene. Prislonila je svoje grudi na moja prsa, obgrlila je moje rame i prislonila svoju tanašnu ruku na moj goli vrat. Stopala mi ostadoše zalijepljena uz parket. Ohrabrivala me da slijedim pokrete njezina tijela, a ja nisam znao šta da radim, kako plesati, što reći, tako da sam samo ponavljao: oprostite, svaki put kad bih načinio pogrešan korak ili kada bih umalo nagazio njezinu nogu. Pred kraj plesne runde ona mi reče:
Ne morate mi se ispričavati, treba dugo vremena da se savlada ovaj ples. Zapitah, koliko je to dugo? Ona odgovori, nakon 2 godine bit ćete dobar plesač. Nikada u stvari nisam htio plesati tango, niti sam htio pohađati satove koje je Margot držala utorkom samo zato da bih bio dobar plesač. Sve što sam ja željeo nakon prve večeri bilo je da dobijem odgovor na njezino pitanje koje je ponovno postavila. Da li stvarno mislite da se nismo nikada prije sreli? Ako želite saznati što se dogodilo s misterioznom Tati, Maxwellom i Bartolomeom, potražite knjigu na Amazonu, slijedeći link ispod. Ovo je samo kratki prijevod iz zbirke priča 3 za tango i druge priče koja je izdana na engleskom jeziku.